Evo, lijepi pozdrav, dobar dan. Dakle, naša tema o kojoj želimo nekoliko rečenica reći je najava poreza na nekretnine koji je u javnoj raspravi. Ono što imamo priliku vidjeti, što smo imali prilike čuti, zapravo uopće nije riječ o porezu na nekretnine, riječ je o jednom surogat zakonu. I to ću obrazložiti zašto je tome tako. Za početak, kad se uvodi porez na nekretnine, ne uvodi se porez na nekretnine, nego se uvodi porez na vrijednost nekretnina. Prema tome, ovo što se uvodi je samo iz razloga što je OECD rekao da moramo imati takav porez, a naravno svi poslušnici gospodina Andreja Plenkovića su rekli da, jer će se forma zadovoljiti, a sadržaj ne. Odnosno, tamo će se štrigulirati i dati jedna kvačica, evo to smo napravili. 2015. godine mi smo donijeli zakon o procjeni vrijednosti nekretnina. Temeljem tog zakona je trebala biti donešena u godini dana uredba kako se rade masovne procjene nekretnina. Ta uredba je donešena 2019. godine. Dakle, država, vlada ima sve alate u rukama da može napraviti masovnu procjenu nekretnina koju nije napravila. Ima sve alate u rukama da može riješiti, odnosno popisati kakvo je imovinsko stanje i kako je uopće, ko su vlasnici pojedinih nekretnina, da li je to napravila, nije napravila. I sad uvodi taj surogat poreza koji samo zapravo ćemo reći da imamo porez. Ono što između ostalo nam govori nekoliko stvari, a to je da će na taj način riješiti problem praznih stanova. I kad kaže da imamo 600.000 praznih stanova, to vam je točno kao da vam ja kažem da ima 528.621. Dakle, to vam je ono direktno doktor rukavina iz rukava, pa neko kaže 600.000, drugi 700.000. Barem je trebala napraviti evidenciju koliko toga ima i koliko zaista je. Da li bilo tko od nas vjeruje da netko tko je svoje novce uložio u stan od 50 kvadrata, recimo u Zagrebu, i odlučio ga ne iznajmiti nikako, jer je samo uložio te novce i godišnje, odnosno mjesečno, ajde da budem onako skromna da kažem da mjesečno može dobiti od najma 600 eura i ne želi taj najam i ne želi ga staviti u najam, šta će njemu značiti godišnji porez od 300 eura? Ništa. On će se samo nasmijati i reći baš dobro, to ću odmah platiti samo da nemam problem s državom. Kako netko može u dugoročni najam staviti nekretninu koja, recimo, ne želim spominjati nikakvo mjesto uz more, da ne kaže neko da sam to spomenula, gdje su zgrade napravljene za apartmane, za povremeno stanovanje. Kom će oni iznajmiti za dugoročni najam? Niko. Dakle, da na taj način će staviti u funkciju nekretnine koje su sad prazne, je apsolutna neistina. Da će na taj način riješiti priuštivo stanovanje je jednako tako neistina. Paralelno sa svim ovim zakonima koji se rade, mi i dalje imamo mogućnost graditi apartmanske kuće koji su isključivo namijenjeni, njihova namjena i gradi se i dozvola je, ih kaže, za povremeno stanovanje. Dakle, mi i dalje to radimo. Da li ova država ima snage, volje, energije i kaže u Hrvatskoj je moratorij sljedećih 5 godina, nema više izgradnje zgrada za povremeno stanovanje, jer paralelno s tim ćemo neke stvari tu onako zategnuti, a s druge strane ovo se i dalje gradi i dalje se radi. I onda možda nešto što je jedna od najlicemjernijih stvari. Država ima prazne stanove. Jedinice lokalne samouprave, općine i gradovi imaju prazne stanove, no međutim oni će biti izuzeti od plaćanja ovog takozvanog surogat poreza. Pa prvo su oni trebali reći ok, mi ćemo to plaćati, odnosno naš interes je da ti stanovi zaista budu u funkciji. Dakle, država svoje prazne nekretnine ne stavlja u funkciju i neće plaćati ništa. Općine i gradove jednako tako ne stavljaju u funkciju i neće plaćati ništa. Dakle, to je tema koja me ljuti, tema gdje idem s dosta energije i emocija, možda čak i previše, ali samo iz razloga što ne volim da se ljude plaši, što apsolutno me nervira i u svi ti surogat zakoni gdje mi sad kažemo ok, donijeli smo zakon i formu smo zadovoljili, a do suštine smo i sadržaja jako daleko.
svaka, nijedna država u EU nema komunalnu naknadu. Dakle, svi vi, svi mi plaćamo na svoje nekretnine komunalnu naknadu. Komunalna naknada je zapravo jedna vrst poreza. Ili komunalna naknada služi jedinicama lokalne samouprave da iz ono što dobiju, da se održavaju ceste, javne rasvjete, javne sadržaje, javni prostori, dakle sve ono što je u javnoj upotrebi i na korištenju svima. I svaki put kad su bile najave bilo kakvih poreza za na nekretnine, je uvijek rečeno komunalne naknade neće biti. Ovaj put nije tako. Komunalna naknada ostaje. To je stalni prihod općina i gradova. Recite mi, koja će općina ili grad ići davati dodatan namet svojim građanima? Oni komunalnu naknadu primaju i dalje. To im je stalni prihod koji je dalje, a ovaj porez će biti dodatni prihod i to će ići raditi par mjeseci pred lokalne izbore. Ma dajte, nemojte. Stoga, smisao ovog je samo da se OECD-u kaže da, napravili smo. Smisao je ovog da plašimo poštene ljude koji zaista imaju svoje nekretnine i koji cijelo vrijeme ne vjeruju državi da tamo gdje stanuju neće plaćati porez. Smisao ovog zakona da država se nije pripremila, nije odradila posao, nije obavila sve što je trebala i dobit ćemo još jedan zakon koji će biti apsolutno neprovediv, odnosno ponovo će napraviti nered. A odgovor na ključno pitanje, svaki put će reći da je ključno pitanje da Hrvatska želi imati priuštivo stanovanje. Da, želimo imati priuštivo stanovanje. Ajmo pitati ovog premijera, ajmo pitati ove ministre, dakle imamo 8 godina, u 9. godinu treći mandat je premijera Plenkovića. Kad je postao premijer je naslijedio u APN-u nešto što se zvalo POS najam. Tad se je bilo 200-tinjak stanova u državnom najmu u gradu Zagrebu, bilo je negdje oko 15 stanova u Osijeku i Split, rađena je anketa da se u Splitu država gradi zgradu za najam. Oni su od toga svega odustali, krenuli su sa subvencijom na kredite, potjerali ponovo mlade ljude u dužničko ropstvo, a nisu nastavili, radili projekt najma koje sve države na ovom svijetu imaju. Priuštivo stanovanje traži strategiju stanovanja, priuštivo stanovanje traži zaista niz mjera koje su izuzetno važne, gdje ćete vi dobiti zapravo i privatnike koji će osim onog što imaju u zaradi morati raditi dio stanova koji su podređeni cijeni, a ovaj surogat porez, ovo s čim se sad ide, neće riješiti apsolutno ništa od ovih problema. Zgodno ili u javnom prostoru cijelo vrijeme o tome raspravljamo, a suština koja se htjela postići nije se postigla. Ono što treba biti je porez na imovinu, a kad je riječ o nekretninama, na vrijednost nekretnina. Hvala lijepo.